Također, razgovarali smo i o ovom najozbiljnijem problemu, a to je pad ovoga drona, vojnog drona ili rakete, ako želite, koji se dogodio u četvrtak na večer, gdje smo danas održali sastanak sa svim nadležnim tijelima u Republici Hrvatskoj koje zajednički provode i izvide i istragu o tome što se dogodilo, dakle od državnog odvjetništva, vojne policije, drugih sastavnica Hrvatske vojske, policije, obavještajnih sustava. Dobili smo prve inicijalne informacije o tome o kakvom se vrstu vojnog drona radi. I kako bismo informirali javnost, želim reći da, točno je ovo što je u najširem nekakvom kontekstu okvirnom kazao ministar Banožić, na toj letjelici bio eksploziv, dakle bila je neka vrsta bombe, otkriće se točno koja, sve ovo što smo čuli u eteru da nije, da kako je moguće i tako dalje, koji su brojni stručnjaci koji nemaju veze sa institucijama koji su neposredno radili na utvrđivanju činjenice do sada objavljivali krivo. Ono što je točno da je na njoj bilo eksploziva. Ono što je dobro da se nije dogodila nikakva teža posljedica, to je da nije bilo žrtava, niti je bilo poginulih, niti je bilo ranjenih. Ono što možemo u svakom slučaju u ovom trenutku konstatirati da temeljem daljnjeg tijeka koji će biti ove istrage, da utvrdimo prvo ko je taj ko je i na koji način lansirao takav projektil prema Hrvatskoj, da li je riječ o slučajnom lansiranju, da li je riječ o pogrešci, da li je riječ o sabotaži, da li je riječ o namjeri. To su sve pitanja na koje u ovom trenutku nemamo odgovor, a tražimo ih i zajedno sa našim partnerima i saveznicima, sa drugim zemljama koje su preko svog teritorija, dakle kroz njihov zračni prostor, je ova letjelica prošla i na kraju završila u Zagrebu u Jadranskoj ulici.